Dragi ljubitelji rukometa na pijesku, dobrodošli u prvo izdanje Pjeskaških razgovora u kojem smo ugostili Ivana Jurića. Lijevo i desno krilo, pivot te obrambeni igrač riječi su kojima se je sam predstavio. Dvoranski rukomet krenuo je trenirati u 4. razredu osnovne škole, a prvi susret s rukometom na pijesku, za kojeg i sam kaže da mu je draži, dogodio se na zagrebačkom Jarunu. To je krenulo 2003. kad smo imali pripreme za dvoransku sezonu u 8. mjesecu i tadašnji trener u RK Zagrebu, Grujić, nam je dao slobodan vikend, ali da ga provedemo kao aktivno. I baš slučajno, kao što vjerojatno to trener Grujić znao, se na Jarunu odvijalo otvoreno prvenstvo Hrvatske i nagovoren sam, odnosno potaknuo nas da kao ekipa odemo tamo da odigramo turnir. Zvali smo se Prebrzi i Prežestoki, jer je tada u to vrijeme bio aktualan film Brzi i žestoki. Svjetsko prvenstvo je u tijeku, a očekivanja od druge najuspješnije reprezentacije svijeta u rukometu na pijesku uvijek su visoko postavljena. Pa svi oko nas uvijek očekuju neku medalju, zato što jednostavno smo tako navikli ljude. Mislim da svega možda 2 ili 3 prvenstva su prošla od kad sam ja u reprezentaciji da se nismo vratili s medaljom. A ono što mogu reći za nas, za naša očekivanja, mi uvijek nadamo se i hoćemo naravno najbolje, zlato, i nekako uvijek kroz naš angažman, bilo kroz prvenstvo ili bilo prije, odnosno sve skupa, doguramo do medalje, makar možda i po kvaliteti u tom trenutku nismo među top 3, ali uvijek nekako doguramo do medalje. U rukometu na pijesku je od 2003. godine. U tim početnim godinama Ivan je analizirao druge igrače, a nakon 19 godina sada ih već predobro poznaje. Nakon mnogobrojnih turnira i prvenstava, zanimalo nas je kakav je osjećaj predstavljati Hrvatsku. Pa, iako jako dugo igram, svako prvenstvo je nova priča i novi doživljaj. Evo, ja stvarno više ne znam otkud mi volje motivacija, ali nekako uvijek pronađem motivaciju za... Nije to meni teško, jednostavno kad dođe ljeto, jednostavno se probacim se u taj mod i to je to, idemo igrat. Shvatio sam da, s obzirom da sam ja i dosta mojih suigrača smo dosta kompetitivni, da nam nekakvi ovako, ajmo reći, turniri niže kvalitete ili nižeg nivoa, bih rekao, ili nekakvi prijateljski turniri ne odgovaraju toliko koliko baš natjecanja najvišeg nivoa, tipa svjetskog prvenstva, europskog prvenstva, i tu, ajmo reći, tu mi pronalazim motivaciju, jer da igramo protiv najboljih na svijetu i u Europi. U svojoj bogatoj karijeri Ivan se može pohvaliti sa 15 reprezentativnih i 13 klupskih medalja, ali i sa 2 titule najboljeg igrača svjetskog i europskog prvenstva. Kao što sam kaže, jednostavno ne voli gubiti i to je ono što ga tjera da uvijek napravi sve što je u njegovoj moći da pobjedi. Između svih uspjeha jedno prvenstvo posebno pamti. Pa evo, sad kad razmišljam sam se naježio. 2008. svjetsko prvenstvo u Španjolskoj kad smo prvi put postali svjetski prvaci. Tad sam bio, to je bilo moje drugo prvenstvo, nisam još bio skroz u glavnoj ulozi, ali mi je tadašnji izbornik Ostojić dao veliku odgovornost da pucam šutout četvrti, što je u principu, tu se već gubi ili dobiva utakmica i to sam uspio zabiti i poslije toga smo znali da ćemo osvojiti. Ovaj atraktivan sport ozbiljno se približava olimpijskoj obitelji, a Ivan se iskreno nada tome. Ja se toplo nadam da će i IHF i EHF kao nekakve odgovorne krovne organizacije napraviti pravi potez, ajmo tako reći, da rukomet na pijesku uđe u olimpijsku obitelj. Znam da je nešto već se radilo po tom planu i bila je i pokazna utakmica All Star tima svijeta 2015. u Luzani, sjedištu HO-a, pred predsjednikom Međunarodnog olimpijskog odbora, pred predsjednikom Međunarodnog olimpijskog odbora, i neke stvari su se pokrenule taman u predpandemijskoj 2019. i onda je sve zapravo stalo zbog pandemije. Svjetsko prvenstvo je u tijeku, a Hrvatska brani srebro sa prošlog izdanja koje se održalo 2018. godine u Kazanju. Atmosfera u reprezentaciji na velikim natjecanjima uvijek je odlična. Iako je režim na prvenstvima dosta strog, uvijek se uspije pronaći vremena za kavu ili otići na plažu, ali i za smisli poneku šalu koje se kasnije rado prisjećaju. Postoje, uvijek ima sitnih anegdota. 2015. u Lloret de Maru na europskom prvenstvu smo imali foru
da kad neko nešto zezna na utakmici, da poslije utakmice biramo takozvanog zeca. Znači, taj koji je nešto zezao na utakmici je zec i nosio je mašnicu i pripadajuće uši i tak je morao hodati na večeru. Tak je morao ići na večeru. To je bilo baš super drugim reprezentacijama, oduševili su se, a nam je bilo fora. Inače po struci inženjer strojarstva. Osim rukometa, bavio se i tekvandoom, ali ljubav prema timskom sportu je prevladala. Kako i sam kaže, da ne može zamisliti bez fizičke aktivnosti, pa tako u slobodno vrijeme voli odigrati nogomet ili košarku, ali i odraditi vožnju biciklom. U slobodno vrijeme, a svo slobodno vrijeme zapravo trošim na sport i familiju. Čak moram biti iskren i priznati da je više na sport. I zato sada sam i rekao da ništa bez njihove podrške ne bih mogao. Tako da, ajmo reći, to mi je kao slobodno vrijeme. Znači, toliko uživam u tome da ne smatram to nekakvom obvezom, nego rukomet na pijesku mi je slobodno vrijeme, ajmo reći. Rukomet na pijesku omogućava putovanja na egzotične destinacije, a Ivana su dvije države posebno dojmile. Pa pamtim Kolumbiju i Brazil. Brazil zato što smo u principu bili u južnom, ajmo reći južnog ekvatora kad im je bila zima, a vani je, ne znam, vani je 30 stupnjeva, a mrak pada u pola 6, što je bilo jako čudno. Još je tak je toplo, tak rano pada mrak. Bili smo u Recifeu. A Kolumbiju pamtim zbog ljudi koji su, ne znam jesu oni mislili na tim svjetskim igrama kad smo bili tamo da smo mi neke velike sportske zvijezde ili nešto, ali baš su bili svi otvoreni, kako bih rekao, prilazili su nam za fotografije, kao da smo jako poznati, tako da ne znam, to mi je baš bilo, ne znam sad je li to radi mentaliteta njihovog ili ovak. Kao uzore u sportskom životu ističe Luku Modrića, Ivana Balića, ali i ostale velikane rukometne scene. Ko mlađi sam imao Balića, zato što je, naravno, sve o njegovom rukometu znamo, zato što je igrao tako kak je igrao. A u zadnje vrijeme su mi uzor stariji igrači koji još uvijek uspijevaju držati svoje karijere na visokom nivou. Evo, baš sam se danas sjetio Luke Modrića, koji je malo stariji od mene, možda godinu i pol, a čovjek igra u najboljem klubu na svijetu, osvojio je svoju 5. ligu prvaka i ni samo on ne zna kad će stati. Tako da bi volio ko Modrić držati taj nivo. U prvom izdanju Pjeskaških razgovora ugostili smo Ivana Jurića, koji nam je u zanimljivom razgovoru otkrio pojedinosti iz njegove bogate karijere, ali i zanimljivosti iz privatnog života. Kako završavamo ovu epizodu, tako Ivanu i cijeloj reprezentaciji želimo puno sreće u Grčkoj. Pozdrav do sljedećeg izdanja, a vi do tada uživajte u najboljim akcijama naših pjeskaša i pjeskašica.